Dobrodošli svi. Danas predstavljamo znači, Hrvatski kalendar za 2024. godinu. Vjerovatno vam neću reći novost ako kažem da je ove godine kalendar izdat od strane Izdavačke kuće Kroatike, da se ponovo radi o 200 stranica u boji i da je njegova glavna urednica i dalje Branka Pavić-Plažetin. Hrvati u Mađarskoj žive raštrkani u različitim regijama. I ovaj kalendar zapravo svojim poglavljima o društvenom, političkom, kulturnom životu, vjeri, uh, obuhvaća svih njih, zapravo predstavlja svih njih zajedno. Kako je i Branka u svom uvodniku istakla, po posljednjim popisima stanovništva 8232 osobe su izjavile da je njihov materni jezik hrvatski jezik, i ako u tom svijetlu pogledamo, kako je Branka ističe, da govorimo o nakladi od 2000 primjeraka, to je ogroman broj. Pa sad u današnje moderno doba, gdje je sve jača a, naglasak znači, na jednu virtualnu komunikaciju, gdje se sve manje čitaju knjige, velika je stvar da je zapravo ovaj hrvatski kalendar i dalje najtiražnije i najomiljenije štivo Hrvata u Mađarskoj. Koji je glavni razlog tome? Pa možda i tajna hrvatskog kalendara ne leži ni u njegovom uređivanju ni u 2024. godini, nego upravo u tom kontinuitetu koje kalendari imaju u životu Hrvata u Mađarskoj. I sami znate da se oni kontinuirano, baš svake godine izdaju od 1946. kada je bio takozvani, ili pete, mislim da je čak bio neki partizanski, ako se ne varam, ili šeste pa do raspada desuje se i onda od kada imamo zaseban hrvatski kalendar. Kako je čarna rekla, zaista je to najčitanija hrvatska knjiga, ne najtiražnija jer ne znamo koliko čita, ali nadamo se ako je i kupe ljudi da je onda i pročitaju i još uvijek još uvijek unatoč sve manjem broju hrvata u mađarskoj što pokazuju i statistički podaci popisa stanovništva još uvijek se ona nalazi u našim hrvatskim domovima naravno znamo da u našim naseljima koji su bili tradicionalno naručitelji tog kalendara jer u velikim gradovima tako velika potražnja za kalendarom nije, pa tako ni u Pečuhu, pa ni u Budimpešti, nažalost ne znamo što je tomu razlog. Ali u našim manjim naseljima, kao što je rekao moj kolega, dok se prije deset godina naručilo još sto kalendara, danas se naručuje 50. I to pokazuje koliko opada broj Hrvata u Mađarskoj. Ali mi se nadamo i vjerujemo da još uvijek možemo sa ovim štivom zainteresirati našu publiku. Trudimo se zapravo napraviti jednu uokvirenu knjigu koja ćete moći vi koji je uzmete ili kupite danas ili sutra ili ste je već kupili u bilo kojem danu u godini koja dolazi ili u godinama koje dolaze moći otvoriti način nešto zanimljivo što će vas možda posjetiti na 2023. ili će vas možda ojačati u vašoj vjeri u hrvatskom jeziku, u identitetu, u tome da pripadate zajednici Hrvata u Mađarskoj. Ona zapravo ukoričava sve naše subetničke skupine od uh, gradišća do bačke, kako volimo popularno reći, a ja sam se i ove godine trudila da bilo tekstom, bilo slikom, bilo riječju pokušamo taj prostor na neki način pokriti. Naravno, neće svatko svoje lice naći u tom kalendaru, to je nemoguće. Uh, ali se nadam da ćete svi vi koji ga uzmete u ruke zaključiti da je onom drugom licu koji ste vidjeli, onom drugom tekstu koji ste pročitali ima dio vas i dio vaše hrvatske uh, pripadnosti. Radi se, ako pogledamo, o jednoj dobitnoj kombinaciji što se tiče forme koja se uglavnom ne mijenja. To su ta poglavlja, znači. Ali isto tu je tvoj jedan urednički pečat. Pa primijetila sam da gdje god se pronađe neki prazan o, prostor na pojedinim stranicama ti njega ispuniš izrekama i poezijom kako biraš tu poeziju pa trudim se zapravo ne ostaviti prazan prostor ne, ne volim da stranica bude e, neispunjena e, ima prostora treba nešto u njega staviti i jednostavno treba, treba ga popuniti sa štivom sa slovom sa riječju sa porukom dakle u tom kontekstu. Što se tiče poezije, ona nije slučajno izabrana, naravno, ni ove godine. Ja se uvijek trudim pri izboru poezije zapravo izabrati one ljude koji u nastupajućoj godini na neki način obilježavaju svoj jubilej. I u prvom redu se Pri tome trudim da to budu pjesnici iz baštine Hrvata u Mađarskoj, a ako njihov broj je manji nego što mi treba mjesta onda biram zapravo po nekoj svojoj inerciji ili po one, biram zapravo pjesme koje na svoj način govore o jačanju nekog identiteta o, o, i koji naglašavaju tu hrvatsku pripadnost ako sam možda primijetila. A što se tiče izreka ni one nisu slučajne, apsolutno, nema nikakve slučajnosti Ove godine, kao što znate, slavimo 200. godišnjicu Ante Starčevića. Ne treba objašnjavati tko je Ante Starčević. Svi mi koji razmišljamo i mislimo hrvatski, nazivamo ga ocem domovina, je li? I izreke koje su isto u ovom kalendaru su dio njegovih izreka koje su, mislim, snažne, koje i nakon toliko godina isto tako drže svoje mjesto kao što su držale u vrijeme kada ih je on napisao u svojim dijelima i izgovorio. Dakle, to, što je, to je što se tiče izreka i pjesama. Dakle, nije ništa slučajno, prostor je i od prazanja, ali on je smišljeno i je smišljeno popunjen hrvatski kalendar svojim sadržajem koliko on se pokušava prilagoditi ukusu čitatelja a koliko pokušava oblikovati ukus čitateljstva pa ja sam inače osoba koja se baš ne pokušava prilagođavati ničijim ukusima jer mislim da onaj koji želi dobro raditi svoj posao da ne treba podilaziti e, nikome. Jer u smislu podilaženja, ako vi nekome podilazite, e, vi zapravo ne možete na pravi način niti napisati novinarski članak, niti zapravo iznijeti svoj stav. Naravno, naša zajednica je jako mala i jako teško ona prožvaće bilo kakvu kritiku koja postoji ili ne, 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 bih rekla ni kritiku, to nije dobra riječ, nego govorilo teško prožvače bilo koja, koji disonantni hong, disonantni glas koji se javlja i koji nije u suglasju sa svim ostalim eh, glasovima. Naravno, eh, izdavačka kuća Kroatika izdavanjem ovog kalendara želi prodati taj kalendar. Dakle, nije on samo zato tiskan da se tiska. Uh, to je naše važno izdanje izdavačke kuće, jedno od najvažnijih naših izdanja i mi zapravo želimo da taj kalendar dođe u, u, kako sam ja rekla, u svaki hrvatski dom. Dakle, u tom kontekstu malo i podilazimo, mogli bi tako reći, jer na početku godine zato ja volim i pogledati tko je prošle godine naručio hrvatski kalendar mi imamo točno popis koje je naručio koliko i tako dalje naravno da ćemo mi podilaziti malo nasilju koje je naručilo sto komada a nećemo podilaziti onoj samoupravi koja je naručila nula komada ili dva komada eto u tom kontekstu je možda malo to podilaženje što si ti, što si ti rekla a svakim tekstom zapravo i svakom slikom i svime što je tu e, namjera je oblikovati zajednicu. Jer zapravo to i je naš zadatak. Nije taj kalendar zbog nas, nego smo mi zbog njega. On je sredstvo koje mi moramo i možemo koristiti u obavljanju onoga što je osnovna naša zadaća i novinarska i svih nas koji pišemo knjige na hrvatskom jeziku u Mađarskoj, a to je jačanje hrvatskog identiteta kroz hrvatsku pisanu riječ. Bez nekog mađaronstva, bez ičega. Ono što ono što zapravo je naš zadatak ne neka dvojezičnost na ne neka trojezičnost na ne neka multikulturalnost nego upravo to jačanje hrvatskog identiteta ima nas osam tisuća naravno osam tisuća nas je dobro je neka tih tisuća čita to što smo napisali i zapravo neka tih tisuća pronađe negdje u tim rečenicama u tom, u tom svemu što ima ono što će ih ojačati da li će to pronaći, to ne znam kako će biti, ali ja kao urednica zapravo sa svakim tekstom se trudim da nekako bude to unutra. Hrvatsko, naše, ponos, jezik, kultura, mi Hrvati u Mađarskoj. Mislim, to je neka moja vodilja kada to sastavljam. Primijetila sam male razlike od prošlogodišnjeg izdanja um, recimo postoji jedan kratki pravopis na početku. Da li je to tvoja reakcija na popis stanovništva i u kojem se vidi da sve manje Hrvata govori zapravo hrvatski jezik? E, moram reći da zapravo to nije bila moja urednička ideja. Ja imam e, lektora e, i on mi je predložio da napravimo tako nešto. U prvom redu i zbog nas samih koji pišemo, i zbog mene i zbog tebe i zbog, <laughs> zbog cijele zajednice koja hoće nešto napisati na hrvatskom jeziku da ima tu on je smatrao prateći hrvatski tisak u mađarskom na hrvatskom jeziku, da su to neke stvari koje bi bilo važno zabilježiti, pa ako će neko uzeti obzir, onda će to i zapamtiti. I još mi je ponudio još nekih par tekstova za koje je mislio da zapravo će biti zgodni u tom prvom dijelu kalendarskog štiva, što sam ja zapravo i prihvatila i onda su oni ušli u taj prvi dio kalendara, zapravo koji mi zovemo kalendaris sam ga nazvala i on je od 6. do 40. stranice. Dakle, donosimo hrvatski kalendar uz uvod kojom sam dala naslov Trag Hrvatske baštine u Mađarskoj, a Tragom Hrvatske baštine u Mađarskoj sam upravo nazvala ovogodišnji Hrvatski kalendar 2024. godina, gdje donosimo zapravo popisi državnih blagdana i praznika u Hrvatskoj i Mađarskoj, naravno Hrvatske obljetnice u 2024. To smatram isto važnim donijeti jer primijetila sam zapravo, iako to indirektno se događa, da mnogi ljudi za to iz tih obljetnica po našim naseljima pa čak i institucijama ponekad izvuku neko od njih pa onda se ona zapravo i, i obilježi. Možda tek na kraju godine ali ipak ipak mislim da je poticaj upravo bio u hrvatskom kalendaru onda to smo smatrali isto važnim zabilježiti, znate 2024. će biti prijestupna godina i onda isto međunarodne i svjetske dane tijekom godine smo stavili to isto zgodno zbog naše djece i zbog naših institucija i škola jer među njima se mogu naći i takvi dani koji su baš hrvatskog karaktera i koji se na taj način mogu i obilježiti i onda isto mi je savi, ka, kalendarski jezični savjet i mislim da je to vrlo vrlo korisno i vrlo često naši ljudi ne znaju što su pa čak ni naši vjernici ne znaju određeni pojmovi što pokrivaju, jeli? I e, onda smo i objasnili što su to kvatre, jeli? I završavamo zapravo taj prvi dio jednom pjesmom jedne naše pjesnikinje. Zapravo ona nije rođena u Mađarskoj, nije Hrvatica iz Mađarske, ali svoj život je velik dio života je provela u Mađarskoj. Ona je pokopana u Mađarskoj jednom jako lijepom pjesmom Marije Varga, ja sam pjesnik bez sreće, a i njena obljetnica nas čeka u 2024. godini. Nisam znala kako da započnem sljedeće pitanje, pa ću ga započet pjesmom. Neka im reći, ako te budu pitali dojdućega augustuša, neka im reći da si me napustio na sve vijeke. Neka im reći da mi je nesanica pazila noći. Neka im reći da su oblak i misec pokvarili kod oduravanje naše poznanstvo. Neka im reći da nisam imala jur nikogarki bi me tišio. Neka im niš reći o kamenoj peršoni ka je pres parapala čekala godinastu kaštigu. Neka im reći da sam se kamogod otpravila, kisela tišina je zvonila po prašni puti. Time a Horvat. Ja time nisam poznavala osobno, nažalost, ali kad čitam njene pjesme kao da jesam, imam osjećaj. Posvećeno je osam stranica u ovom hrvatskom kalendaru. Koliko znam, prerano sam nas je napustila nakon borbe s teškom bolešću i a, tih osam stranica kada sam čitala, mislim da jako moćno ukazuju na tu prazninu koju je ostavila za sobom. A, tu je i njen životopis i tvoje jedno oprošteno, strašno dirljivo pismo koje me rasplakalo. A tu su također pjesme, poezija koje su napisane njoj u čast od raznih pjesnika. Ne znam da li želiš reći nešto u tome ili je tema. Pa mogu reći zašto ne? mislim. Ako govorimo o ljudima koji su nas napustili, onda oni i dalje zapravo žive. zapravo žive s nama. da, ne mogu reći da smo ja i time bile neke velike prijateljice. Što više često smo se u uredništvu oko mnogih stvari sasvim razilazili i oprečna mišljenja imali. E, Tima je bila veliki radnik. Ona je, ona je svoj novinarski posao obavljala na način na koji se danas više on ne radi ili vrlo rijetki novinari ga rade jer danas zapravo kao da svatko može biti novinar i glavni urednik. Nije to baš tako. A to mi znamo i osjećamo od kad nemamo time u već. Koliko dugo, a ja osobno znam jer ona zapravo i zadnjih mjeseci svojega života i nije previše mogla, mogla uh, raditi, ali mi smo radili tako kao da ona i radi do kraja. Ona je par dana prije svoje smrti napisala, meni više ne mogu raditi, možda je to bilo Desetak dana, ne znam, moram pogledati mail. Taj mail još nikada nije izbrisan u, u, među mojim pismima. Još uvijek kada st, o, bacim slovo T onda ispadne Tihana, je li? E, tima Horvat je od 1993. godine bila zaposlena u Hrvatskom glasniku i od 1990. E, kalendar zapravo je preuzela Kroatika 2000. Čite, a onda su tu neki drugi ljudi izvana uređivali taj e, kalendar. Uh, uvijek neki ljudi izvana. I onda je došlo to da smo se mi na neki način unutar Kroatike izborili za to da taj kalendar ipak radimo mi koji smo u Kroatici. Uh, jer to je priroda stvari zapravo da se to radi tu. I tima je od 2003. Veliki broj napisa ostavila na stranicama Hrvatskog kalendara, isto tako i na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj. Njena prerana smrt je zapravo uh, najstrašniji gubitak za njenu majku koja je ostala iza nje. Uh, a za nas je neki isto tako veliki gubitak u smislu toga da smo izgubili jednu osobu koja je znala pisati i koja se znala boriti za one temeljne novinarske postulate i zato da mislim da zaslužuje ovih osam stranica u kalendaru koji je ona oblikovala dugi, dugi niz godina i to sa velikim brojem priloga. Nadam se da mi niko neće zamjeriti što smo osam stranica posvetili time a isto tako mislim da ove pjesme koje smo donijeli to su pjesme nastale, zapravo njena smrt je izazvala u nekim ljudima te reakcije, to su pjesme vrhunskih a recimo književnika ili ljudi koji, koji znaju tkati stihove, ili mi, mi možemo i tako reći od, od Tomislava Marijana Bilosnića do, do Đurevid Marovića, Šandora Horvata, Stjepana Blažetina. Pročitajte pjesme. O time i ne govore one samo o time, one govore o, o svima nama. Na prvoj stranici je zapravo jedna curica iz Petrovog sela. Slika je nastala na Danu mladina. Ja se joj putem zahvaljujem, to neće čuti Zorica Toti Zunde koja nam je potpuno besplatno ustupila sve te fotografije bez da je... Ja sam samo Zorice mogu, ja to koristi Branka, radiš tako dođeš s time, normalno. Uh, ja sam izabravala uh, na, u 12 kalendarskih mjeseci prati, prate, prate 12 slikova Petrovijskih svirača. Uh, Zašto Petrovo selo i Petrovski svirači? Pa sad nisam htjela staviti narodnu nošnju, pa nisam htjela staviti crkvu, pa onda... A onda sam mislila, u Petrovo u selo, pa to je zapravo jedan jedinstveni fenomen. Tamo nema ko ne svira i ne pjeva. Ima 5, 6, 7, 8 bendova. Pa imam ja tamo 12 ljudi čije portrete mogu staviti zapravo na, na stranice kalendar, a i Zorica jako lijepe portrete o njima napravila na danu mladina i ustupila mi je ne znam koliko, pet tisuća fotografija <laughs> ne, ne mogu vam ni reći koliko teško je bilo izabrati te portrete <laughs> uopće da, da i pregledati sve te fotografije i tako sam mislila da ovaj, ajmo malo tim gradišćancima ugoditi, jeli petrovišćanima pogotovo, pa će nam onda možda i posebno jedan ovako besplatan balo svirati u Kroatici, sada se malo šalim <laughs> sada se malo šalim, ali uh, oni su to jedan svoj fenomen to selo sa tim uh, pustim ovaj, tamburašima svim onima koji se razumiju u glazbu i pjevati, tako da mislim da su zaslužili ove godine da budu na tih 12 mjeseci, pa nadam se da ću se obradovati kada se vide i da neće ništa zamjeriti. <laughs> znači ja sam im već otkrila tajnu kad sam izbrela preki učen, ali to mi je bilo tako lijepo vidjeti, ovo je baš onako promjena kao što si rekla je, obično su crk, crkvene slike mm. oltari ovako da, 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 i da, sama da. naslovnica je onako spoj baš suvremenosti i prošlosti, tradicije kako je zadnja stranica su nošnje a prva je baš ovaj, ova slika na zidu koju sam vidjela kad sam bila na danu mladine ima jako puno Hrvata obučenih u nošnje, ali od tih obučenih Hrvata u nošnje ima jako malo njih koji govore hrvatski. E, ova prva slika pokazuje naprijed a ova zadnja slika pokazuje stagnaciju, tapkanje u mjestu i tradiciju koju zapravo od ove dvije djevojke na slici je, obe dvije njegovine, na vrlo visokoj razini. Jedna od njih zna čak i hrvatski jezik, druga ne znam apsolutno ništa, a, Dakle, to je naša stvarnost. A, a ova prva djevojčica na slici možda pokazuje ono naprijed, je li, da izađemo iz tog nekog getoa u kojem se nalazimo i koji na neki način daj pokažemo, dajmo prostora tim mladim ljudima sa svježim idejama, pametnim mladim Hrvatima koji jako dobro govore hrvatski jezik, koji imaju puno ideja e, kao što je ona. Nadam se da je ona ta neka buduća generacija koja počinje i već je nacrtala hrabro hrvatski grb na. na, na, na rijetko je sam vidjela u naseljima u mađarskoj pa i da se crta bilo gdje na ulici hrvatski grb tako snažno i jako kao na danu mladine u petrovom selu je li marko ja sam onako i e, premašila pripremljena pitanja pa ako želiš još istaći neko poglavlje ili reći a, više pa meni su sva poglavlja draga meni je mislim da je jedno od najvrjednijih poglavlje upravo poglavlje pod nazivom hrvatska knjiga da, Gdje se zapravo donosimo ona izdanja koja su na hrvatskom jeziku objavljena u, u, u prošloj godini ili u prošlim godinama ako smo ih preskočili u prošloj e, godini. Isto tako mislim da je, su jako, jako vrijedna poglavlja e, i povijesti vrijedna iako je za običnog čitatelja malo naporna će biti i dosadna mogu bi se i tako reći za lajke. Uh, mislim da su, je jako vrijedno izdanje, uh, jako vrijedno poglavlje ljudi i krajevi i sa vrha pera, ali meni su sva draga. Mi možemo uh, praviti kruh samo sa onim sastojcima koje imamo, je Ja se ovim putem zahvaljujem svima onima, svima vama koji ste došli na ovu promociju, ali svima onima koji su bez ikakve naknade ustupili svoj tekst, fotografiju, ili bilo što za ovaj hrvatski kalendar a ti ljudi koji su tu to su uglavnom uglavnom tako napravili dakle mi zaista sa tim i odnosno ja sa svojim tim nekim pomagačima duše puno poglavlja sam i ja potpisala neka od njih su prerađena poglavlja pogotovo poglavlja u poglavlju ne poglavlja nego naslovi pogotovo ovo politika i društvo to je malo prerađeni tekst iz, iz našega tjednika, da, jer tu smo pokušali e, za to i u kalendaru staviti koja su ona najvažnija događanja, za, koja su važna za naše, ha, uglavnom za naše vrhovno političko tijelo Hrvatsku državnu samoupravu i njene aktivnosti, odnosno za Savez Hrvata kao vrhovnu e, m, civilnu udrugu, državnu civilnu udrugu Hrvata u Mađarskoj, to smo zato e, pokušali zabilježiti da is, ipak naši ljudi znaju da kako izgleda ta struktura hrvatske zajednice, a to je i naš neki uh, zadatak i dug zapravo prema našim održavateljima i ne bih rekla vlasnicima, ali održavateljima i financijerima.